Dobro je naglasio i dobro je primijetio da je hrvatsko domobranstvo bilo imanentno izričito hrvatsko, da su govorili hrvatski časnici, Hrvati, hrvatski Srbi također, pravoslavci, ali većinom Hrvati, ljudi iz krajine, ljudi sa austrijskim i mađarskim vojnim školama, da su hrvatski domobrani ovdje služili i da su odgovarali Hrvatskom saboru i caru u Beču kao vrhovnom zapovjedniku. Povijest neću ponavljati, ključnu ulogu, on je jednako važno digli hrvatski domobrani. Ne samo ovdje u okolici Karlovca, gdje ste branili doslovno svoj dom, nego i u planinama Bosne i Hercegovine, na Cincaru, preko Jajca, Šipova, Glamoća, Drvara, Mrkonjić gradili su hrvatski vojnici ginuli do zadnjeg dana, do 10. mjeseca 95. godine, što vlastitom odlukom, što na nagovor naših saveznika stvarali uvjete za hrvatsku slobodu tamo malo više, u inozemstvu, u prvom inozemstvu, osigura ravnopravnost tom narodu. To je zadatak o kojem možda naši pali heroji nisu razmišljali, ali mislim da bi se s tim itekako složili. Želim vam puno zdravlja, još dosta obljetnica. Drugi ne slušaju, ne žele čuti gdje je vrijeme i prostor i da zagalame. Ali o tome jednom drugom prilikom, ako je uopće bude. Vama želim sve najbolje, od srca, veliko hvala i domovine vjerne. Gospođa Marina Bencedi.